Cijenjeni uzvanici, poštovani predavači, cijenjeni mediji i svi uvaženi gosti. Dame i gospodo, dobro jutro i dobro nam došli na konferenciju Data Protection Day 2020. Facing New Challenges. Poseban pozdrav i riječi dobrodošlice upućujemo gostima koji su ovim povodom doputovali u Zagreb. Dobrodošli u glavni grad Hrvatske, zemlje koja će predsjedati Vijećem Europske unije u prvoj polovini 2020. godine. Honorable delegates, distinguished guests, our dear colleagues, thank you for coming and welcome to Zagreb, the capital city of Croatia, the country which will preside the Council of the European Union in the first half of 2020. Iznimna nam je čast i zadovoljstvo da ste se odazvali našem pozivu. It gives me a great pleasure to extend to you all a very warm welcome on behalf of the Croatian Personal Data Protection Agency. Moje ime je Maja i danas ćemo moje kolegice iz Agencije za zaštitu osobnih podataka i ja s velikom radošću biti vaši domaćini. Organizatori ove konferencije su Agencija za zaštitu osobnih podataka, neovisno nadzorno tijelo sa savjetodavnim, korektivnim i istražnim ovlastima za područje zaštite osobnih podataka u Republici Hrvatskoj, te tajništvo predsjedanja Republike Hrvatske Vijećem Europske unije pri Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Konferencija je organizirana uz potporu Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva pravosuđa i Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Bitno je napomenuti kako je ova konferencija ujedno i događaj kojim obilježavamo i Europski dan za zaštitu podataka, a koji je po prvi puta obilježen 2007. godine, nakon što je Vijeće Europe donijelo odluku o tome da se upravo 28. siječnja obilježava kao Europski dan zaštite podataka. Cilj ove konferencije, koja je organizirana u okviru hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije, je doprinijeti unapređenju područja zaštite podataka, kao i podizanju razine svijesti o zaštiti osobnih podataka i privatnosti, temeljnim pravima u građanima u povelju Europske unije o temeljnim pravima, kao i u Ustav Republike Hrvatske. Naime, suvremene informacijsko-komunikacijske tehnologije omogućile su nezamislivo brz protok informacija, te korijenito promijenile način obrade osobnih podataka. Nastale promjene rezultirale su donošenjem opće uredbe o zaštiti podataka, poznatije pod akronimom GDPR, kao čvrstog i usklađenog okvira za zaštitu podataka na razini cijele Europske unije. Opća uredba o zaštiti podataka temelji se na odlučnoj provedbi i pouzdanosti, s osobitim naglaskom na važnost stvaranja povjerenja kao ključa razvoja digitalne ekonomije na čitavom unutarnjem tržištu Europske unije, a u čemu vrlo važnu ulogu imaju nadzorna tijela za zaštitu osobnih podataka. A sada lijepo molim gospodina Antu Rajkovaču, ravnatelja Agencije za zaštitu osobnih podataka, da nam se kratko obrati. Poštovani gospodine Rajkovača, izvolite. Dobro jutro svima. Ja vas sve ovdje skupa još jednom srdačno pozdravljam i molim, dopustite da na samom početku posebno pozdravimo izaslanika predsjednika Hrvatske vlade, potpredsjednika Hrvatske vlade i ministra unutarnjih poslova, gospodina Davora Božinovića. Državnog tajnika Ministarstva uprave, gospodina Darka Nekića, državnog tajnika Ministarstva pravosuđa, gospodina Josipa Salapića, državnog tajnika gospodina Bernarda Gršića, državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva,
evo, s osobitim zadovoljstvom i europskog nadzornika za zaštitu podataka, gospodina Vojčeha Virovorskog. Također ovom prilikom iskazujem dobrodošlicu i pozdravljam naše kolegice i kolege i prijatelje iz Europske komisije, Europskog odbora za zaštitu podataka, Europske agencije za temeljna ljudska prava, sve predstavnike nacionalnih nadzornih tijela za zaštitu podataka iz država članica Europske unije, zemalja jugoistočne Europe i država u hrvatskom susjedstvu. Ali jednako tako i sve vas ovdje prisutne najsrdačnije pozdravljam u ime nacionalnog nadzornog tijela Agencije za zaštitu osobnih podataka. Izuzetno mi je drago da smo se danas okupili ovdje na današnjoj konferenciji koju svakako percipiramo vrlo važnim događajem i to prvenstveno iz razloga što kroz ovu konferenciju obilježavamo Europski dan zaštite osobnih podataka, dan kojim se promovira snažna potreba za podizanjem razine svijesti svih dionika i građana o temeljnim pravima i vladavini prava Europske unije, zaštiti ljudskih prava i temeljnih sloboda, te sveobuhvatnom i učinkovitom pristupu prevenciji u dijelu koji se odnosi na zaštitu osobnih podataka. Pored toga, duboko vjerujemo da je ovo iznimno značajna stručna konferencija koja okuplja izvrsne i potvrđene stručnjake iz svijeta zaštite podataka i u tom smislu smatramo je izuzetno važnom i korisnom. Kako za samu struku i profesionalce, vas sve ovdje prisutne, tako i za građane, to jest sve dionike ukupnog europskog koncepta zaštite osobnih podataka. Suština ove konferencije odnosi se na područje zaštite podataka i privatnosti s naglaskom na 21. stoljeće i digitalno dobu, a upravo zaštita podataka kao institut i jedno od temeljnih ljudskih prava, pored činjenice da je integrirano u čitavom nizu zakonskih i podzakonskih akata, svoje mjesto ima i u prioritetima hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Utjecajna Europa je jedan od prioriteta hrvatskog predsjedanja, to je prioritet koji prezentira okvir i snagu Europske unije, zalaže se za jaču uniju, pri čemu je utjecajna Europa status koji se sastoji od niza važnih tema, kao što su primjerice trgovina ili definiranje, uspostavljanje i ujednačavanje procesa, pravila i standarda kao što je primjerice Opća uredba o zaštiti podataka koju je s ciljem promicanja europskih vrijednosti i interesa Europska komisija donijela još 2016. godine. Znamo da je u punoj primjeni od 2018. Što se to u našim životima promijenilo od donošenja Opće uredbe o zaštiti podataka, te kako ona utječe na naš privatni, poslovni, sigurnosni, javni i gospodarski život, više će govoriti naši gosti i predavači. Stoga ja neću dužiti, već riječ prepuštam upravo njima, a vama svima zahvaljujem na odazivu na jednu od prvih u nizu konferencija u okviru prvog hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Hvala vam lijepo. Evo, zahvaljujem se gospodinu Rajkovači, ravnatelju Agencije za zaštitu osobnih podataka. I sada pozdravimo gospodina Darka Nekića, državnog tajnika Ministarstva uprave, koji će nam se obratiti pozdravnim govorom. Hvala lijepa. Evo, meni je također izuzetno drago da mogu pozdraviti sve koje je Anto prethodno pozdravio. Pozdravljam dakako posebno potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova, gospodina Božinovića, i sve vas koji ste danas na ovoj konferenciji. Pozdravljam vas dakako i u svoje osobno ime, ali i u ime gospodina Ivana Malenice, ministra uprave Republike Hrvatske, koji nažalost zbog drugih obveza nije danas mogao prisustvovati ovoj konferenciji. Ja ću u ovih nekoliko rečenica pokušati reći što to radi Ministarstvo uprave,
odnosno kakva je uloga Ministarstva uprave u digitalizaciji, u zaštiti osobnih podataka, a vama je svima poznato da u svim strateškim dokumentima Republike Hrvatske je digitalizacija jedan od ključnih reformskih i razvojnih elemenata koji moraju osigurati razvoj Republike Hrvatske u sljedećem desetljeću. Važan dio digitalizacije predstavlja digitalizacija javne uprave i to je upravo ono s čim se bavi Ministarstvo uprave, kako kroz provođenje svojih projekata, a spomenut ću danas ovdje Centar dijeljenih usluga, jedinstveno upravno mjesto, e-poslovanje, e-pristojbe, e-potpis, pečat i slični projekti koje mi provodimo, tako i kroz stvaranje zakonodavnog okvira, a Ministarstvo uprave je bilo nositelj već spomenutog zakona o provedbi opće uredbe o zaštiti osobnih podataka koji je donesen 27.4.2018. u Hrvatskom saboru i koji je stupio u 5. mjesecu 2018. na snagu. Ono o čemu ja neću govoriti, dakako o čemu su izlagači i svi oni koji će danas sudjelovati u ovoj konferenciji puno stručniji, to je pitanje zaštite podataka. O tom ćete vi sigurno opširnije govoriti, a ovdje je sa mnom jedna brojna delegacija iz Ministarstva uprave koja će sigurno pažljivo poslušati sve ono što će se danas govoriti na ovoj konferenciji. Na kraju ovog mog izlaganja, čestitam dakako svim čimbenicima koji su bili uključeni u organizaciju ove konferencije. Želim vam puno uspjeha u radu i srdačno vas pozdravljam. Hvala lijepo. Zahvaljujem se državnom tajniku gospodinu Nekiću i molim gospodina Josipa Salapića, državnog tajnika Ministarstva pravosuđa, da nam se kratko obrati. Poštovani potpredsjedniče Vlade, poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti, stručna hrvatska i europska javnosti, pozdravljam vas u ime Ministarstva pravosuđa Republike Hrvatske, u ime ministra gospodina Dražena Bošnjakovića i u svoje osobno ime. Europa puna izazova, svijet pun izazova, Hrvatska puna izazova. Ovo je jedna vrlo važna tema, posebice na početku povijesnog hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Vrlo je važno što se tiče Ministarstva pravosuđa, a vjerujem da svi koji ćete danas raspravljati, posebni naglasak stavljate na pravosuđe i ljudska prava, da kao država, kao Unija, kao cijeli svijet štitimo prava svih građana i državljana Unije i državljana Hrvatske na način da s jedne strane moramo štititi vladavinu prava, provoditi pozitivne propise i zakone, a s druge strane naravno štititi ljudska temeljna prava koje smo zajamčili i Ustavom Republike Hrvatske, europskim, ali i drugim međunarodnim dokumentima. Ono što je za Ministarstvo pravosuđa posebice važno, imajući u vidu i Europsku uredbu, europske direktive koje se tiču i kaznenog prava i građanskog prava, ali i ostalih specijaliziranih grana prava, vodimo posebice računa da smo u 2018. godini izmijenili vrlo važne zakone, a to su Zakon o sudovima, Zakon o državnom odvjetništvu, Zakon o državnom sudbenom vijeću, Zakon o državnom odvjetničkom vijeću, imajući u vidu da su to specifične, osjetljive grane i područja prava, gdje smo naravno sukladno europskim napucima i direktivama uveli posebna neovisna tijela nadzora. Ono što je važno za svaku državu i Uniju, ne govorimo samo o izazovima zaštite ljudskih prava, nego i drugim prijetećim opasnostima u vrijeme i u svijetu u kojem živimo. Važno je da svi zajedno poštujemo temeljna ljudska prava, ali i da štitimo prava država svih članica Unije, a tako i Republike Hrvatske. Ja vjerujem i nadam se da ćete danas, s obzirom da smo mi zaokružili taj zakonski okvir, uredbama, direktivama, našim zakonskim propisima, sada je na redu praksa, sada je onaj teži put, a to je provesti sve u djelo, ponovno se vraća na ono štiteći sva prava, a isto tako i sigurnost i prava svih državljana Hrvatske i naravno Europske unije. Svim izlagačima, svim gostima u Republici Hrvatskoj u Zagrebu želim ugodnu, uspješnu raspravu i vjerujem da ćete dati veliki doprinos u razvoju ove specifične grane prava. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem se gospodinu Salapiću i molim sada doktora znanosti Davora Božinovića, potpredsjednika Vlade, ministra unutarnjih poslova i izaslanika predsjednika Vlade, da nam se obrati. Dobar dan. Poštovanje, sve vas lijepo pozdravljam.
Naravno, poseban pozdrav gospodinu Rajkovači kao domaćinu, kolegama iz vlade, državnim tajnicima i European Supervisor for Data Protection, Mr. Vjeverovski. Dakle, izuzetna mi je čast sudjelovati na ovoj konferenciji gdje ćemo obilježiti važnost zaštite osobnih podataka te otvoriti dijalog o ključnim izazovima, kao što i kaže naziv ove današnje konferencije. I u tom kontekstu bi još jednom izrazio dobrodošlicu našim gostima i svim sudionicima konferencije. Ja vam želim dobru raspravu za koju sam siguran da će ispuniti vaša očekivanja. Snažna Europa u svijetu punom izazova slogan je kojim smo izabrali za naše hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije koje je počelo 1. siječnja i bit će aktualno prvih pola godine, dakle 6-mjesečni program predsjedanja koji je, kao što je siguran sam već poznato, utemeljen na 4 prioritetna područja. To su Europa koja se razvija, Europa koja povezuje, Europa koja širi i Europa koja je utjecajna, a zaštita osobnih podataka, rekao bih, lako se može prepoznati, ali jasno promovirati kroz naš slogan te kroz ukupan spektar napora u okviru sva 4 prioritetna područja. Prvo, moramo biti svjesni značaja nekih nam vrlo važnih vrijednosti. Ne možemo pričati o zaštiti osobnih podataka, a da ne naglasimo koliko je to krucijalno ne samo za razvoj pojedinca i cjelokupnog društva, već i za zaštitu naše demokracije. Uz razvoj digitalnih alata, internetskih platformi, modernih tehnologija, s pravom smo zabrinuti zbog mikrociljanih manipulacija s namjerom djelovanja, primjerice na ishode izbornih procesa. Svjesni širine dosega takvih makinacija morali smo, dakle na razini Europske unije, odlučno odgovoriti na realne prijetnje pravednim i demokratskim izbornim procesima. Stoga je 2018. godine kao dopunsku zaštitu Europska komisija donijela smjernice, dakle Commission Guidance, o zaštiti podataka u kontekstu izbora. Kao potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova prošle sam godine osobno bio itekako zainteresiran za uspješno prenošenje direktive o policiji u naše nacionalno zakonodavstvo, jer ne samo da smo tim zakonom nadogradili, odnosno ojačali zaštitu osobnih podataka u policijskim i pravosudnim procesima, nego smo osigurali kvalitetan okvir za učinkovit prijenos osobnih podataka. Tako se znatno povećao potencijal suradnje kako unutar države, tako između država članica Europske unije, ali i sa trećim državama i međunarodnim organizacijama. Ne moram posebno naglašavati koliko je to svima nama važno u borbi protiv primjerice terorizma i transnacionalnog kriminala. Spomenuti napori predstavljaju značajan iskorak i u borbi protiv kriminalnih zlouporaba osobnih podataka građana. Odnosno, to je alat za lakše i brže pronalaženje počinitelja i popravljanje štete kad se zlouporaba dogodi. Policija, ostale sigurnosne službe, kao i trgovačka društva koja u nekom segmentu procesa obrade osobnih podataka s njima surađuju, također su obvezni primjenjivati ova pravila. Ponekad priroda njihovog posla, sprječavanja kriminala i općenito sigurnosnih opasnosti dopušta i neke iznimke. Na primjer, omogućena je slobodna razmjena podataka među navedenim službama na nacionalnoj razini, kao i prijenos podataka u treće zemlje ili međunarodne organizacije poput recimo Interpola. Kako bi se to moglo obavljati što lakše i brže, uz što veću razinu zaštite ispitanika čiji se podaci procesuiraju, nužno je bilo imati ujednačena zakonodavstva, barem među zemljama Europske unije.
Sve to dio jedne šire priče o zaštitu prava na privatnost, čiji duboki korijeni u Europskoj uniji sežu unatrag 3 desetljeća. Međutim, razvoj i rastući izazovi digitalnog doba zahtijevali su prilagodbu i modifikaciju prvobitnih mjera zaštite, dakle opća uredba o zaštiti podataka, takozvani GDPR, donesena je iz više razloga, od kojih je najvažniji kontrola pojedinca nad osobnim podacima, zatim odgovorno postupanje poslovnih i državnih organizacija s tim podacima i olakšavanje poslovanja korporacijama ujednačavanjem tog segmenta zakonodavstva na čitavom teritoriju Unije. Kao što je već rečeno, ona je na snazi od svibnja 2018. godine. Hrvatsko predsjedanje Vijećem u kontekstu našeg trećeg prioriteta, Europa koja štiti, bit će usmjereno na daljnju izgradnju Unije kao prostora slobode, sigurnosti i pravde, zasnovanog na zajedničkim vrijednostima, demokracije i vladavini prava. Riječ je o jačanju unutarnje sigurnosti, boljoj zaštiti vanjskih granica i zaštiti od hibridnih i kibernetičkih prijetnji. Tu se prirodno uklapaju sve dionice europskog paketa reforme zaštite podataka. Zato je ova konferencija zaista dobra prilika da sagledamo trenutno stanje, dosadašnja postignuća te izazove koji su pred nama. Što se tiče naših dosadašnjih dostignuća, preliminarno izvješće komisije nakon godinu dana uporabe uredbe uglavnom je pozitivno. Međutim, komisija je identificirala i nekoliko nedostataka, dok je s jedne strane ohrabrujuće čuti da je prema ispitivanjima Eurobarometra iz svibnja 2019. godine 67% građana Europske unije svjesno postojanja uredbe, zabrinjavajuće je da ih 44% nije izmijenilo svoje postavke privatnosti na društvenim mrežama, odnosno online platformama. Uz potporu komisije moramo pojačati naše napore u podizanju svijesti i promovirati kulturu zaštite podataka u Europi. Ali uz to moramo biti svjesni da ćemo bez alokacije potrebnih i ljudskih i financijskih i tehničkih resursa malo teže napredovati. Ipak, kao naše najveće postignuće, izdvojio bih činjenicu da smo uspjeli uskladiti jedinstvenu regulativu kroz sve zemlje Europske unije, koja ne samo da štiti prava svakog pojedinca i naš izborni proces, već otvara nove prilike za razvoj gospodarstva i razvija suradnju u borbi protiv terorizma i prekograničnog kriminala, a uz sve to prikladna je i za buduće izazove digitalne revolucije. Zbog navedenih čimbenika i već potvrđenu kvalitetu, jedna od naših intencija, dakle želja, je europski model proširiti izvan granica Europske unije, a kako bismo postigli ujednačenost djelovanja i na globalnoj razini, što smatramo stvarno nužnim sa stajališta očuvanja svjetske sigurnosti. Na posljedku napomenuo bi da i sukladno članku 97. uredbe, odnosno tijekom hrvatskog predsjedanja Vijećem, a najkasnije do 25. svibnja ove godine, se očekuje da komisija izradi evaluacijsko izvješće i pregled stanja implementacije. Svjesni kompleksnosti i važnosti ove teme za očuvanje individualnih sloboda i privatnosti, baš kao i zajedničkih europskih vrijednosti, svaka konstruktivna razmjena mišljenja, zajedničko poentiranje, rekao bih, prioriteta i smjera daljnjeg razvoja i više nego dobrodošlo. U tom kontekstu stvarno ne sumnjam da će današnja konferencija pružiti priliku da se otvori raspravu o ključnim izazovima u području zaštite podataka i našim ulogama unutar toga. Stoga vam još jednom želim puno uspjeha u današnjem radu. Hvala vam lijepo.